Rodna kuća Petra Preradovića u Grabrovnici podignuta je u 18. stoljeću. Kuća sama po sebi kao stara građevina posebnog stila za ovaj kraj predstavlja veliku povijesnu vrijednost, ali ona je istovremeno i puno više od toga, svojevrstan spomenik kulture, jer se u njoj 19. ožujka 1818. godine rodio jedan od najvećih hrvatskih pjesnika, Petar Preradović. Kuća je za vrijeme Vojne krajine služila kao graničarska štacija, a nakon razvojačenja u drugoj polovici 19. stoljeća, pa sve do prije 40. godina, u njoj je bila smještena lugarnica. Zadnjih godina, prije obnove, služila je kao skladište poljoprivredne zadruge. Sredinom 1909. godine obnovljena je i na nju je postavljena spomen ploča od bijelog mramora s odljevom Rendićevog portreta s nadgrobnog spomenika u Mirogojskim arkadama i tekstom "U ovoj kući rodio se hrvatski pjesnik Petar Preradović 19. ožujka 1818. postavio hrvatski narod 1909. Krajem 1962. godine na inicijativu i prijedlog Luke Hrvatića, nastavnika osnovne škole Petar Preradović u Pitomači, započinje uspješna akcija za proslavu 150. godišnjice pjesnikova rođenja, koja će se navršiti 1968. godine. Odbor je donio plan za temeljiti popravak i obnovu pjesnikove rodne kuće i uređenje okoliša. Sredstvima tadašnjeg Republičkog fonda za unapređivanje kulturnih djelatnosti i novoosnovanog fonda Petra Preradovića, zgrada je obnovljena i uređen je muzejski postav 1963. godine. Konzervatorski zavod u Zagrebu donio je rješenje kojim je Preradovićeva rodna kuća zaštićena kao spomenik kulture. Nakon 50 godina atmosferskih utjecaja, sazrelo je vrijeme za novu temeljitu obnovu, ali i osmišljavanje jedne nove suvremene kulturno-turističke atrakcije nadahnute pjesnikovim životom i djelom. Zahvaljujući Europskoj uniji i sredstvima programa Interreg prekogranične suradnje Mađarska-Hrvatska, u okviru projekta Preradovići i Čokonaj, općina Pitomača je renovirala i adaptirala rodnu kuću Petra Preradovića u Grabrovnici. Ovim projektom obnovljeno je i rekonstruirano krovište, postavljena nova stolarija, fasada i instalacije. Podrum i potkrovlje, koji se do sada nisu koristili u svrhu postava, ovim projektom su obnovljeni. Uređen je i dio okoliša, poput parkirališta, pristupnih staza i ograda. U samu obnovu rodne kuće Petra Preradovića uloženo je 5,6 milijuna kuna, od čega je 4,8 milijuna osigurano iz Fonda Europske unije, dok je za opremanje interpretacijskog centra uloženo 1,2 milijuna kuna, od čega je 400 tisuća kuna sufinanciralo Ministarstvo turizma. 14. lipnja 2019. godine obnovljena kuća Petra Preradovića službeno je otvorena za javnost. U ovom projektu Interreg su bili građevinski radovi, znači sve instalacije, možemo reći onaj nekakvi rock bau. I bilo je dio opreme LCD ekrana i projektora. Onda smo ostvarili još nekakvu pomoć od Ministarstva turizma i Hrvatske turističke zajednice gdje smo nabavili razliku multimedije. A evo, u samom prostoru, osim cijelog sadržaja koji je danas na tim touchscreen ekranima, tu imamo još i dvije zanimljivosti, virtualnu stvarnost gdje se može pogledati kuća kako je ona izgledala kad je Petar Preradović ovdje živio. I imamo jedan hologram gdje opet posjetitelji mogu se susresti sa samim pjesnikom. Obnova rodne kuće Petra Preradovića kruna je višegodišnjeg rada brojnih uključenih u taj projekt. Među njima je i općina Pitomača, koja je dan općine i blagdan Svetog Vida upriličila upravo u novo obnovljenoj rodnoj kući Petra Preradovića. Ovaj projekat zapravo mi već vučimo otprilike oko 9-8 godina tu otprilike. I evo, zahvaljujući i ministru Tolušiću, ovaj projekat je uspješno riješen. I evo, ja sam stvarno ponosan i sretan. Evo, i zahvaljujem se našim partnerima iz Mađarske, gradu Čurgu, koji su nam bili na ovom projektu partneri. Znači, od 1,5 milijuna eura. Ovaj projekat je iznaša 846 tisuća eura s naše strane, a ostalih 650 tisuća eura sa mađarske strane. Evo, ja sam stvarno presretan, zadovoljan. Evo, prošle godine je bila 200 godišnjica obljetnica od ovoga rođenja Petra Preradovića. Uspjeli smo evo završiti i ovo je prekrasno zdanje s kojim se zasigurno ponosimo svi. Projekt obnove dobar je primjer prekogranične suradnje sa susjednom Mađarskom. Naime, zahvaljujući ovom projektu i Grabrovnica i Čurg odat će počast velikim pjesnicima. Io adesso riscatto la lo che è so
koliko je meni poznato, evo, ostvario se dugogodišnji san ljudima, mještanima koji žive ovdje u Grabrovnici i u Pitomači. Uspjeli su naime obnoviti rodnu kuću Petra Preradovića. U mjestu Čurgu je u 18. stoljeću radio, istina samo kratko vrijeme, jedan od najpoznatijih mađarskih pjesnika, Mihaj Vitez Čokonoj. On je jedan od najistaknutijih pjesnika u mađarskoj književnosti. Mi ćemo u Čurgu otvoriti jedan stalni interaktivni postav. Planiramo za nekoliko mjeseci otvoriti taj stalni postav. I evo, lijepo nam je vidjeti kako su naši partneri sve to napravili. Na sličan način želimo i mi zapravo opremiti našu izložbu. Trebate znati da će to biti jedinstvena izložba u cijeloj Mađarskoj. Otvara ovaj projekt vrata i za nove slične prekogranične projekte. Ova rodna kuća Petra Preradovića u Grabrovnici danas i službeno otvorenje. Projekt koji je rađen sa Mađarima kroz Interreg, prekogranična suradnja, i ovaj jedan centar za posjetitelje sigurno će značiti puno za razvoj turizma ovdje na području općine Pitomača, koja je i sada već jedna od turističkih općina na području naše županije, ali evo, uz sve ono što mi kao županija isto tako radimo na području cijele županije, od obnove dvorca Pejačevića, dvorca Jankovića u Kapeli, dvorca Jankovića u Suhopolju, sigurno da samim time pokazujemo koliko brinemo o kulturnoj i prirodnoj baštini i da ćemo završetkom svih ovih projekata biti sigurno županija u kojoj će se imati šta vidjeti vezano i za povijest, ali i za kulturnu i prirodnu baštinu. Mi već dugi niz godina i prije Hrvatske i Europsku uniju pisali smo i tada i provodili projekte sa Mađarskom, predpristupni fondovi s kojim smo realizirali mnogo projekata. To se nastavilo evo i ulaskom Hrvatske i Europsku uniju, samo što su sada projekti puno izdašniji, a naravno da i naši poduzetnici i naši gospodarstvenici imaju već sada suradnju sa Mađarskom, gdje bilježe dobru vanjsku trgovinsku razmjenu, a na kraju kraja i Mađarska sa većinom svojih gradova i županija nastupa svake godine na našem sajmu Viro Expo, gdje također i surađuju sa našim poduzetnicima, ali i predstavljaju svoje proizvode i usluge koje mogu ponuditi ovdje na tržište naše županije i na tržište Hrvatske. Mi smo sa gradom Čurgom sklopili jedan, završili smo taj projekat. Imamo Life Plus koji smo također završili ove godine isto sa šumarijom iz Somađija. I evo, potpisali smo još jedan, ja se nadam, jedan prekrasan projekat koji će, nadamo se, zaživjeti iduće godine, bar se nadamo, a vjerujemo u to da hoćemo, i stvarno imamo jako odličnu suradnju sa gradovima u Mađarskoj i evo, zajedno povlačimo jako puno sredstva i normalno da smo ponosni zbog toga. Zajedničkim snagama završen je projekt obnove rodne kuće Petra Preradovića. Otvorena je za javnost, što puno znači za razvoj turizma, posebice kulturnog turizma. Ovo je sad jedan od projekta koji će zasigurno vezati na sebe i poslije za sebe širi se dalje. Imamo centar za posjetitelje koji smo također, evo, 15,5 milijuna kuna, također krećemo sa iduće godine izgradnju. Znači, vezat ćemo i turizam, našu Bilogoru, Vinogorje, kao i Dravu koja je, evo, i za ribolov, lov, u zadnje vrijeme sve više lov i ribolov ide. I znači, ovaj kulturni turizam, kad povežemo sve te cjeline, dobit ćemo jednu kompaktnost i zbog toga će vjerojatno i dolaziti ovdje ljudi, a imat će, hvala Bogu, što vidjeti. Kuća će raditi od utorka do subote, znači bit će otvorena, imat će svoje radno vrijeme i u radno vrijeme manje grupe mogu doći u posjetu bez problema, no veće grupe bi se trebale najaviti, a sve informacije o tome mogu naći na web stranici preradovic.eu. Rodna kuća Petra Preradovića bit će zatvorena za javnost 1. siječnja, na Uskrs, 1. studenog te 25. i 26. prosinca. Zatvorena je i državnim praznicima, osim za organizirane grupe uz prethodnu najavu. A treba reći kako je posjet mogući izvan radnog vremena, također uz prethodnu najavu.